Zlatko Dalić večeras ima šansu za povijesni uspjeh hrvatskog nogometa. Njegova majka mu iz rodnog grada poručuje. On kaže da ide do kraja, pa kako, dok ne stigne. A ja mu kažem izgubi. A mama što, pa da više ovo prekine. Dodijelo mi. Žao mi njega sekiram. U domu Dalića ponos i strepnja. Jako sam ponosna na njega i njegov uspjeh koji je napravio. I što sam još ponosnija, što sam sve napravio. Rodni grad hrvatskog izbornika Zlatka Dalića pred svaku se utakmicu oblači u kockice. Njime se ponose i bivši suigrači u malom i velikom nogometu. U Čulnom Linu smo odigrali nekoliko sezona dok on je otišao u Hajduk. Tako da nam je ostalo to u nekom baš lijepom sjećanju. Pogotovo nama sad ide u priloku ponovo formuljen klub. Prvi donator je bio Zlatko. Pokazuje na Miroslavi fotografiju juniora Troglava iz 1981. na kojoj je sa Zlatkom krajnje desno. Zlatko imao tu sreću i upornost i marljivost. Nadat je se finalu i eventualnoj tituli, ali i sam ovaj rezultat je vrh vrh. Da su Bosanci i Hercegovci talentirani i uporni ljudi dokaz je i Zlatko Dalić, ali i brojni drugi Livnjaci. I mi smo imali Boru Matana koji je bio selektor futsal reprezentacije BH. Pa imamo, evo, da se pohvalim, moj brat Ivo koji je bio trener BH reprezentacije. Tako da iz Livna stvarno imamo dosta ti talenata. I ne samo u nogometu, nego i u svim drugim sportovima, a trenutno najpoznatiji Livnjak je, istina neslužbeno, dobio i svoju ulicu.